Na Gruškoj placi montiran dio nosive čelične konstrukcije. Tijekom dana dolazilo do povremenog prekida prometovanja obalom Stjepana Radića. Stanari Carringtonke od investitora zaprimili popis onih koji ostvaruju pravo na parking mjesto, krenuli radovi na izgradnji buduće zgrade. Dvojno iskazivanje cijena u kunama i eurima prestaje s prvim danom nove godine. Mnogi se još uvijek nisu navikli na euro. Donosimo reakcije. Donosimo detaljnu vremensku prognozu za šire dubrovačko područje u danima pred nama. Dobar večer, cijenjeni gledatelji. Pratite Dnevnik na znakovnom jeziku Dubrovačke televizije. Projekt rekonstrukcije placa u Gružu stigao je do najzahtjevnije faze. Zbog izvođenja kompleksnih radova na montaži nosive čelične konstrukcije, od jutarnjih sati dolazilo je do povremenog zatvaranja prometa obalom Stjepana Radića. Sve su regulirali prometni redari, a i sanitete navode kako se paralelno izvode i završni radovi na poslovnim objektima. Građani pak podijeljenog mišljenja. Unatoč najavljenom kašnjenju, radovi na Gruškoj placi u punom jeku. Od ranih jutarnjih sati bilo je usporeno kretanje obalom Stjepana Radića, a promet je povremeno zatvaran na 30 minuta svaka 2 sata. Riječ je o dopremi, prijenosu i montaži 4 velika elementa nosive čelične konstrukcije tržnice, a više detalja potražili smo u gradskoj tvrtki Sanitat kao odgovornom naručitelju. Trenutno su u tijeku radovi na najzahtjevnijem dijelu u postupku rekonstrukcije tržnice Gruž. Montaža dijela nosive čelične konstrukcije. Navedeni radovi na montaži bit će gotovi tijekom današnjeg dana, odnosno 20. prosinca 2023. Uz montažu nosive čelične konstrukcije izvode se i završni radovi na poslovnim objektima, kao i popločavanje platoa tržnice. Na otežan promet ranije su upozorili i iz gradske uprave, te poručili kako druge opcije nije bilo, ali kako kroz cijeli proces surađuju s gradskim prijevoznikom Libertas. Tijekom čitavog trajanja radova javni gradski prijevoz odvijat će se alternativnim pravcima, o čemu je javnost detaljno obavijestio Libertas Dubrovnik, dok će se osigurati neometano propuštanje vozila hitne pomoći i drugih interventnih službi. Građani se mole za razumijevanje i strpljenje, jer se zbog kompleksnosti ovih zahvata u završnoj fazi temeljite rekonstrukcije Gruške place nije moglo pristupiti drugim rješenjima. Ovi su radovi buduću tržnicu doveli korak bliže ka finalnom izgledu koji bi, uzevši u obzir planirano zakašnjenje, trebala poprimiti početkom sljedeće godine. Građani pak podijeljenog mišljenja. Dok jedni podržavaju radove i čekaju otvorenje nove tržnice, drugi pak smatraju kako je sve trebalo drukčije i ranije. A prva liga samo trebala je davno to već napraviti. Mislite da radovi traju predugo? Ba ne, ne. Vrijeme, ne da vrijeme. A i malo je studeno, zaista je studeno, ali treba ljude razumjeti, teško je to. Velike je posao, velika voda ispod pjace, arazom mora, znate kako je to, treba to prvo izvaditi. Puno se govorilo o finalnom izgledu, što kažete, li vam se sviđa? Pa izgleda da će biti dobro. Sad ovo koliko je sad zaviđe, meni se sviđa. Samo da se napravi kako treba. Hoćete ići na placu? Molim Bogu, hvala nego što. A malo je usporeno to, ali oni se pravdaju, nema radnika i to je sigurno problem toga. Biće lijepo kad se napravi. E upravo to, puno su govorili o tom finalnom izgledu, što vam se para? Ma čujte, nekomu sve smeta. A nekomu moramo prihvatiti da se ide se naprijed, ide se na bolje i bit će bolje, sigurno. Vi podržavate? Apsolutno. Ne valja ovo ništa, trebali su ploču gore i mogli su ovdje staviti stakla ona da ljudima zimi, da bude toplije, a ne da se mrznu, ono, vjetar puše po njima. Mislite da se nije mislilo o tome? Ne, ništa nisu mislili, ne. Ovo je katastrofa. Biće krasno i sve što je novo, to je dobro, treba prihvatiti. Što kažete na ovaj tijek radova? Neki kažu previše se oduljilo, neki kažu nije moglo prije. Ti ljudi vjerovatno iz grada nisu bili nigdje. Jer oni sve misle treba biti kako je nekad bilo. Nećemo živjeti u zidinama stalno. Idem, žuri mi se. Ipak, ono što preostaje jest nadati se da se do kraja radova neće ponovno pojaviti neplanirani izazovi koji bi doveli do novog kašnjenja, ali i poskupljenja više milijunske, godinama obećavane Gruške place.
Ova 2023. donijela je sa sobom brojne promjene. Između ostalog, Hrvatska je ušla u Schengen te u eurozonu i time je euro postao nova službena valuta plaćanja. Kako bi se građani prilagodili cijenama izraženim u eurima, početkom rujna 2022. započelo je dvojno iskazivanje cijena koje prestaje početkom nove godine. Jesu li se građani navikli, provjerila je Zrinka Majčica. Broji se sitno do kraja dvojnog iskazivanja cijena. Iznosi ispisani i u kunama s polica će nestati sa zadnjim danom 2023. nakon što su bili izraženi duže od jedne godine. A što o prestanku dvojnog iskazivanja cijena misli građani, otkrili su nam upravo oni. Ba, dobro, mislim da to treba jednom riješiti, da se kune odbace i gotovo. Jesu li vam... Iako je od koje je došlo euro, to da je sve naopako po cijene i sve otišlo. Jeste li se navikli na eure? A jesam, odavno sam se ja navikao. Razne valute sam ja preko ruka i tako. Ja sam spremna, iskreno. Jeste se navikli na euro? Jes. Je li... Dana dovoljno. Što ćemo, tako nam je kako je. Je li ipak preračunavate cijene u kune kada vidite nešto izraženo u eurima? A dobro, ponekad da. Da, to je normalno. Nije prošlo toliko previše godina da bi preračunala. Da. A je li mislite da je ukidanje dvojnog iskazivanja cijena dobar primjer da se prije naviknemo na cijene da. U euri? Da, definitivno da. Moram biti spremna, htjela ne htjela. Što? A je li kad pođete u trgovinu ipak gledate cijene u kunama? Pa sve manje i manje. Sve manje. Jeste se navikli na euro onda? A jes, uglavnom jesam. Primorani smo, to ćeš. To je tu je. Isto je, što ima veze. Jeste se navikli na euro? Pa jesam, glavno jesam. A je li kad pođete u trgovinu, je li dalje gledate cijene u kunama? A malo mi kroz glavu prođe, ali sve manje i manje. Ne znam vam ništa reći o temu. Je li vam drago kad i dalje vidite u trgovini da su cijene napisane i u kunama i u eurima? Yes. I sad od nove godine toga neće biti, hoće li vam nedostajati? Hoće. Zašto najviše? Pa, naučila sam na kunu i to nikako ne. Je li vam draža kuna od eura? Jes. Na uvođenje eura kao valute u Hrvatskoj u emisiji Točka gledišta dotaknula se i predsjednica Županijske komore Dubrovnik Nikolina Trojić. Gospodarska slika je jako dobra, kažem, zahvaljujući toj nekoj injekciji Europske unije, a opet posljedično i Schengenu, ulasku u eurozonu, stekli smo neki veći kredibilitet kao zemlja za neke nove investicije, nemamo više troškova promjene konverzije valute, nemamo više tih nekakvih problema za naše izvoznike kad izvoze van i njihova konkurentnost je sada veća. Međutim, evo, trebamo biti umjereni optimisti, dobro je, imamo razne... Mnogi su bili skeptični po pitanju uvođenja eura, da će nam se dogoditi abnormalno dizanje cijena. Određene cijene i jesu. Ali imali smo sreće zapravo da je uvođenje eura išlo paralelno sa visokom razinom inflacije. Jer ja vam garantiram da bi nama ove cijene bile identične da nije bilo svjetske inflacije koja je kod nas se pretočila na naše gospodarstvo. Nova valuta u Hrvatskoj je stigla nakon skoro 30 godina, a kako bi se građani što bolje prilagodili novoj valuti i stopama inflacije, iz Udruge za zaštitu potrošača uputili su zahtjev Ministarstvu financija za dvojno iskazivanje cijena i u 2024. godini. Uz iskazani strah potrošača, zahtjev su argumentirali i podacima kako niti jedna zemlja nije uvodila euro uz stalno divljanje cijena i visoku stopu inflacije. Iz ministarstva vrlo jasni. Odgovorili su im kako je zakonom propisano dvojno iskazivanje do 31. prosinca 2023. te da prema preporuci Europske komisije nakon najviše godinu dana treba prestati dvojno iskazivanje kako bi se građani navikli na novu službenu valutu. Iako od gradonačelnika Mata Frankovića do danas nisu dobili poziv na sastanak, kao ni odgovor na nekoliko njihovih upita, stanari ulice Andrije Hebranga, koji su iseljeni s parkinga na kojem su godinama plaćali zakup parkirnog mjesta, od samog su investitora dobili popis onih koji navodno ostvaruju pravo na kupnju parking mjesta u budućoj zgradi. Auti su uklonjeni, a radovi su u punom jeku.
bezuspješna potraga stanara ulice Andrije Hebranga, točnije Karingtonke, za finalnim popisom onih koji od početka cijele priče pokušavaju doznati hoće li njihova borba za parking mjesto uroditi plodom, dobila je novi zaplet. Dok od gradonačelnika i dalje ne dobivaju tražene informacije, na njihovoj adresu od strane investitora Luke Kajića pristigao traženi popis. Da, mi smo nekoliko puta tražili od grada da nam dostavi spisak, jer imamo informaciju da je taj spisak već sastavljen već u 7. mjesec i da bi bilo u redu da nas neko pozove i da nam se da i da ljudi znaju ko je dobio mogućnost da otkupi to parking mjesto. Kako se iz grada nisu očitovali, nismo dobili nikakav poziv, očekujemo ipak poziv gradonačelnika jer je to i na vašoj televiziji prošli put rekao. Mi smo tražili taj spisak od investitora, on nam je poslao taj spisak. Taj spisak i zamolio nas je da taj spisak okačimo na oglasnoj tabli. Spisak su odmah po zaprimanju izjesili na oglasnu tablu kako im je rečeno, no Čeng je upozorava da nemaju nikakvu garanciju o njegovoj vjerodostojnosti. Koga je pravio, pretpostavljam da ga je grad pravio da bi grad nama to dostavio, tako da eto, čekamo pravu informaciju od grada Dubrovnika, odnosno od gradonačelnika. Međutim, gradonačelnik Mato Franković u isto vrijeme pred našim kamerama poručuje kako nikakvih novosti po tom pitanju još uvijek nema. Ne, još uvijek nismo dobili ovaj mail. Kad dobijemo, obavijestit ćemo vas vrlo detaljno o tome što, kako i na koji način je dogovoreno. Investitor pak potrebne informacije očito ima, pa smo gradonačelnika upitali i planirali još uvijek stanare doista i pozvati na obećani sastanak ili će pak morati investitoru vjerovati na riječ. Pa sigurno da da, ali evo sačekat ćemo prvo da dobijemo sve ono što nas je izvješteno od strane investitora, odnosno izvješten je resorni upravni odjel o tome što je, kako i na koji način dogovoreno. To tražimo i napismeno, pa kad dobijemo napismeno i vas i javnost ćemo istom izvijestiti. Super, samo ne bi volio da bude kasno, da se već nešto dogodi, da investitor ne počne raditi po ovom spisku. Ja ne želim komentirati na kraju krajeva ovaj spisak, ali mislim da je red da gradonačelnik koji je stvorio kriterije, koji je obećao da će napraviti spisak, da ga da. Ništa drugo. Trenutačni spisak uglavnom zadovoljava invalide i rodbinu poginulih, no nije se ime svih hrvatskih ratnih vojnih invalida ovih zgrada našlo na njemu. Tako do konačne gradonačelnikove riječi i dalje ostaje nejasno što je s obećanjem da će upravo oni imati prednost, tko je taj koji je stvorio ovaj spisak, kao i hoće li grad ispoštovati dogovoreno sufinanciranje kupnje parking mjesta i sve ovjeriti pisanom garancijom, prije nego bude kasno. A ove vijesti izdvajamo u nastavku. Iz turističke zajednice Županije hvale se odličnom sezonom. Ostvareno je skoro 8,5 milijuna noćenja i 2 milijuna dolazaka. Konavljani u završnim pripremama za tradicionalnu ove godine 16. po redu manifestaciju Mirisi Božića u Konavlima. Večeras od 21.30 ne propustite pogledati talk show Ane Brbore-Hum Dečko, Dama i Ana. Nova europska sredstva na raspolaganju su gradu Dubrovniku kroz ITU mehanizam. Gdje će se novčana sredstva uložiti te koliko na raspolaganju ima grad Dubrovnik, otkrio je gradonačelnik Mato Franković. Održivi urbani razvoj u Republici Hrvatskoj provodi se putem integriranih teritorijalnih ulaganja ITU mehanizma s ciljem doprinosa gospodarskom i ekonomskom razvoju te unaprjeđenju kvalitete života građana. Dakle, 22 milijuna eura ne ide sve na grad Dubrovnik, 70% sredstava ide gradu Dubrovniku, 30% sredstava ide sastavnicima ITU mehanizma, dakle općinama Župa, Dubrovačka, Dubrovačko primorje i Konavle. Svaka od općina ima svoje prioritetne projekte koji su odabrani za financiranje iz ITU mehanizma. Franković otkriva i koji se projekti nalaze na listi ključnih investicija po pitanju grada Dubrovnika. Ono što smo mi stavili kao prvenstvo realizacije su u prvoj godini projekti Park Gradac, Park Pile i Park Platana.
Dakle, ta tri područja želimo riješiti kroz ITU mehanizam. Onda se nastavlja dalje na park and ride sustav. Dakle, ključno je zelena politika, dakle transformacija određenih područja, i to uistinu možemo dobiti veliku vidljivost kroz ova tri iznimno bitna parka, posebno naravno park Gradac kao najveći. Na pitanje kada se može očekivati projekt realizacije navedenih projekata odgovara sljedeće. Imamo cjelokupnu dokumentaciju, sve je spremno, očekujemo da će ITU tijelo grada Dubrovnika u početkom iduće godine započeti sa raspisivanjem natječaja. Mi ćemo se na isto javiti putem našeg upravnog odjela za europske fondove i međunarodnu suradnju i prilikom naravno dobivanja sredstava raspisivat ćemo nabave i početi sa radom. Zaočekivati je negdje krajem iduće godine početak prvih radova na ovim projektima koje sam naveo. Inače, sredstva se dodjeljuju putem javnih poziva koji objavljuju dva nadležna ministarstva, ono regionalnog razvoja i fondova Europske unije, te rada i socijalnog sustava, a namijenjena su za financiranje projekata koji se provode na odabranim područjima. Skoro 8,5 milijuna noćenja i 2 milijuna dolazaka. Turistički su to rezultati na području cijele županije koji su predstavljeni na danas održanoj sjednici Skupštine turističke zajednice Dubrovačko-neretvanske županije. Predstavnici svih sektora prilično su zadovoljni, a prema 2024. gledaju optimistično, no s dozom opreza. 2023. bila je izazovna zbog situacije na globalnoj razini, ali je polučila iznimno dobre rezultate. Jedan je to od zaključaka prve sjednice Skupštine županijske turističke zajednice. Predsezona koja nije protekle godine bilo i vrlo dobra posezona su pokazale da je zapravo enogastronomija, aktivni turizam i manifestacije vrlo prepoznatljiv brend na stranim tržištima, i to je ono što sam i malo prije govorio na skupštini, nešto što su trendovi nakon COVID-a i što zanima turiste i kako pogledati i nešto više od samog Dubrovnika i samog grada Korčule, i vrlo koristi našoj županiji. Skoro 8,5 milijuna noćenja i 2 milijuna dolazaka zadovoljavajući su rezultat, pogotovo u usporedbi s prethodnom godinom. Naglasak je stavljen na pred i po sezonu u kojima je rast puno primjetniji, ali na sve poželjniji aktivni turizam. Posebno se time ponose u Orebiću. Sam naš položaj je taj koji je razlog više, plus naša marketinška djelovanje. Marketinško imamo normalno u Vignju surf, imamo Svetog Iliju 961 metar gdje su svi za planinarenje, za to. Imamo staze outdoor u suradnji sa ostale tri turističke zajednice Pelješca, razvijamo outdoor. Tako da nudimo i u pred i po sezoni, imamo i tri naša festivala, festival kapetana prvo u nas, pa imamo festival okusa, pa festival soli, isto sve u suradnji sa druge tri turističke zajednice Pelješca. Turisti su nešto kraće boravili na našem području nego proteklih godina, sa 4,6 na 4,2 dana u prosjeku, no to se pripisuje globalnim trendovima. Hotelijeri i agencije nisu krili zadovoljstvo sezonom iza nas, a za onu sljedeću su, kažu, spremni i optimistični, no s dozom opreza. Moramo gledati uvijek geopolitičku situaciju, dosta je tu situacija napeta, ajmo tako reći, inflacija nam je uvijek tu, energenti koji su naravno uvijek rastući, međutim raduje nas oporavak tih dalekih tržišta. Maj poslovanja, ono je bilo jako pogođeno u doba korone, i to nam je u biti osnova za ovu predsezonu da možemo je izvesti na pravi način. Porast poslovanja je dobar indikator za rekuperaciju cijelog tržišta i poslovanja agencija, i vjerujemo da je dobra odskočna daska za 24. Najave su jako dobre. Cijene više nisu neki faktor, ljudi su navikli na razno razne oscilacije u cijenama i zbog financijske i ekonomske situacije u svijetu, međutim usluga će uvijek biti usluga i ona uvijek mora biti kvalitetna. Godinama se govorilo kako je za našu županiju cjelogodišnji turizam teško postići zbog slabe povezanosti s drugim svjetskim destinacijama, no i zračne luke dogovorom s Ryanairom dali su povod za visoka očekivanja od sljedeće godine. Veliko povećanje možemo očekivati u predsezoni i posezoni. Sam utjecaj u postotnom nekom smislu ne očekivam preveliki na špicu sezone, tako da pogotovo što ste bili govorili na maj turizam, nadam se da će biti lakša pristupačnost Dubrovnika kod destinacije.
S optimizmom u sljedeću godinu gleda i predsjednik Skupštine, inače župan Nikola Dobrostavić, poručuje kako će za našu županiju ključni biti projekti prometne povezanosti. Evo vidjeli smo da je, što se cesta tiče, objavljena javna nabava za obilaznicu Orebića, što je važno i za sam Orebić i za tu buduće povezivanje prema Pelješkom mostu, ali naravno i nadovezano na luku Perna koja će biti nova veza prema Korčuli. S visokim se očekivanjima gleda i prema većim projektima poput brze ceste do aerodroma ali i autoceste. To bi nam, kaže župan, bitno doprinjelo ravnomjernom turističkom razvoju svih dijelova županije. U Konavlima je sve u znaku završnih priprema za tradicionalnu, ove godine 16. po redu manifestaciju Mirisi Božića uz menestru, vino i glazbene goste. Program započinje već sutra od 18 sati svečanom humanitarnom večerom u Domu kulture Čilipi, a nastavlja se odmah sljedeći dan, te u subotu bogatim zabavnim programom. Mirisi Božića trajat će do kraja ove godine, a neizostavan događaj su dani konavoske zelene menestre, baštine i vina. Svi posjetitelji uživat će u konavoskoj tradiciji, kušanju vina i tradicijskih proizvoda, ali i pripremanju zelene menestre. Iz udruge Agroturizam Konavle, koji su organizatori svega, ističu kako ovogodišnji program ima zabavni, promotivni, natjecateljski, kulturni i humanitarni karakter. Vrijeme je za Davora Lopina i sportske minute dnevnika. Poštovani gledatelji, dobran večer. Uspješnom organizacijom 6. božićnog turnira stolnoteniski klub Libertas Marin Color je zaključio 2023. Osim momčadskih, ali i pojedinačnih uspjeha u nacionalnom natjecanju, turnir koji je okupio više od 70 natjecatelja iz 4 države bio je na kraju uspješan i za 2 igrača Dubrovačkog kluba. Igralo se u subotu u dvorani osnovne škole Montovirna od jutra do mraka. Velika konkurencija i jaka imena. Samo su potvrda kako je riječ o vrlo jakom i zanimljivom turniru. Bilo je 74 natjecatelja, znači u kategorijama od seniora do najstarijih veterana. I evo, bilo je dosta uspješno i za naš klub koji je bio u dobrom broju oplemenio sami turnir. Tako da evo, možemo početi od najstarijih. Znači, Gospariozo je ostao drugi u kategoriji 70+, iako je on čak i izvan te kategorije. A u nižim kategorijama, to jest u seniorima, Maru Mileusnić, znači na našu veliku radost, koji se vratio nakon dugog niza godina izbivanja iz stolnog tenisa, evo, vratio se velikim koracima i osvojio je uvjerljivo turnir na način da je, ja mislim, izgubio samo jedan set. U parovima smo imali finale praktički stolnoteniskog kluba Libertas, gdje su osvojili Nedjeljko Ogresta i Vedran Đurđević su pobijedili Filipa Mikulića i Mara Mileusnića, tako da bilo je dosta lijepo i dosta atraktivno za zagledati. Hrvatska, Crna Gora, Ukrajina te Bosna i Hercegovina imali su svoje predstavnike na 6. izdanju turnira. Pa je, evo nekako želja nam uvijek ovaj turnir koji nije nikakav bodovni turnir HSTS-a učiniti prijateljskim ponajprije, a onda i naravno natjecateljskim. Dodaje Raspopović kako je malo ovakvih turnira gdje se na kraju natjecanja okupe svi na zajedničkom druženju. Ipak je to neko ozračje gdje na kraju i završi nekakvom večerom gdje se svi druže i u principu čekaju opet doći do godine. Organizacijom božićnog turnira Dubrovački klub zaključio je ovu godinu na najbolji mogući način. U godini na izmaku pred kamerama naše televizije Maro Kapović, predsjednik Dubrovačkog saveza športova, koji je rezimirao uspješnost dubrovačkih sportašica i sportaša te klubova koji su nas uveseljavali tijekom cijele godine. Pa sigurno, ko predsjednik Dubrovačkog saveza športova prošla godina, odnosno tekuća koja nam naravno polagano odlazi, može nam samo učiniti ponosnima na broj mladih ljudi koji se aktivno uključio u sport i još više na rezultate koji su sve ostvarili. Evo,
plivači su nas razveselili zadnjih par dana, prije toga Jug sa osvajanjem kupa. Ma, teško će nabrajati da ne bi sve preskočili, dvoranski sportovi od ženske košarke, muške, našeg skvjera, vidimo da sve to ide naprijed, borilački sportovi, vesele nas, opet ponavljaju vodeni sportovi, evo u Orsana je naš Patrik Cinar bio šesti na svijetu, Neptun je lijepo proslavio 100 godina, tako da jedna 2023. godina će, vjerujem, u svim sportašima ostati u jako lijepom sjećanju. Grad Dubrovnik nastavlja sa svojim investicijama, što je dobro. Raspisan je natječaj za obnovu, znači veslačkog kluba Neptun hangara, vjerujem da ćemo evo iza nove godine s proljeća definitivno stari hangar rušiti, graditi novi. Neće to biti sve, ima tu još planova. Veseli nas dolazak Europskog prvenstva vaterpola u Dubrovnik. Pripreme na bazenu idu, bit će to jedna lijepa, velika sportska manifestacija u siječnju, a onda će krenuti opet sva ona sportska takmičenja, borilišta neće mirovat. A danas je na stadionu u Lapadu održan božićni višeboj atletskog kluba Dubrovnik. Više o tome donosimo sutra u Dnevniku. Do tada, poštovani gledatelji, lijep pozdrav. Sada slijedi detaljna vremenska prognoza. U noći i ujutro mjestimice povećana naoblaka, lokalno slaba kiša u gorju i susnježica. Ponegdje se u unutrašnjosti može stvarati magla, zatim će prevladavati sunčan uz postupan porast naoblake sa zapada. Tijekom noći na kopnu uz mogućnost za malo kiše, zapuhat će umjeren jugozapadni vjetar u višem gorju i jak. Na Jadranu bura u slabljenju i okretanju na sjeverozapadni i jugozapadni vjetar. Najniža jutarnja temperatura zraka od minus 2 do 3, na Jadranu od 6 do 11, a najviša dnevna od 7 do 10 na kopnu, te od 12 do 16 celzijevih stupnjeva duž obale. Razmjerno toplo i na prevladavajuće sunčanom jugu Hrvatske, puhaće slabo od umjereno jugo i južni vjetar. Na dubrovačkom području prvi dio dana uz nešto veću naoblaku, dok poslije podne sunčanije, a noć također oblačna. Ujutro će puhati slab sjeveroistočni vjetar koji će poslije podne utihnuti, a u noći ponovno zapuhati. Temperatura zraka kretat će se od 8 do 14 celzijevih stupnjeva. Dani pred nama promjenjivi, u petak i subotu može biti malo kišeno, uglavnom sunčano, dok će nedjelja biti većinom sunčano uz mjestimičnu slabu naoblaku. Temperatura zraka kretat će se od 6 do 15 celzijevih stupnjeva. Utjecaj vremena na meteoropate i kronične bolesnike bit će povoljniji u prvom dijelu dana i kvarit će se kasnije. Uz jugozapadni vjetar u unutrašnjosti te nešto više temperature zraka u cijeloj zemlji, osjetljivi meteoropati se mogu žaliti na umor i slabiju koncentraciju. Tegobe od kojih inače pate kronični bolesnici mogu biti pojačanog intenziteta. U nastavku od 21.30 ne propustite talk show Dečko, dama, Jana s Anom Brbora-Hum. Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Srdačan pozdrav!